problemom. Ovo je prije 2 mjeseca. Majka Željkica radi po duple smjene na poslu kako bi mogla uzdržavati svoje 2 djece, od kojih je jedno s posebnim potrebama, te za njega plaća skupe lijekove. To dijete ima i poseban režim ishrane koji majku košta cijelo bogatstvo. Usprkos svemu tome, uspjela je sakupiti novce kako bi barem sanirala vlagu i crne gljivice u dječjoj sobi. Međutim, vlaga se opet pojavila jer se problem s vlagom očituje u cijeloj zgradi, samo što je ovaj stan time najviše pogođen. Ja nemam kuda, a svjesna sam da nije to zdravo za djecu, pogotovo ne za ovog manjeg Nikolu, dijete sa poteškoćama. Uopće nije zdravo više spavati. Ja sam radije dijete maknula iz sobe i mi se tu mučimo već koliko dana od kad su ove sve silne kiše bile. Ja se ne naspavam i ne odmorim. Iako uredno plaća pričuvu, kako kaže predstavnik stanara, Viktor Kozar nema sluha za njezine probleme, ali i probleme nekolicine drugih stanara koji se također bore s vlagom u zgradi. Poslala sam mu mail što nije reagirao, nije odgovorio s namjerom da mi odgovori, sam mu poslala tako da vidi i referent, što se on uopće nije udostojio odgovoriti. Toliko o tome. 22 godine vodi tu zgradu. Ja sam 14 godina u toj zgradi. Nakon, znači, 2 godine useljenja u tu zgradu, ja vodim borbu sa tim procurenjima. Odgovor je uvijek isti. Zašto smo kupili? Di nam je pamet bila da kupimo stan na predzadnjem katu? Napominje kako ne može i ne želi financirati nešto što je pričuva dužna napraviti. Znajući koliko pojava crnih gljivica može biti opasna za zdravlje, upitali smo je jesu li napravili testiranje o kojim gljivicama je riječ. U razmišljanju sam da pozovem sanitarnu inspekciju, ali opet se s druge strane bojim ako mi se brane boravak u stanu, ja nemam kuda. A o svemu smo razgovarali i sa susjedom koja živi kat ispod. Je naša jedna je od jedinih zgrada koja ima da značajna sredstva na računu i gdje je ima mogućnost i prostor da se to nekako uredi i sve to sanira. Vidjeli ste vjerojatno onaj predulazni dio, ok, napravljene su pločice, to je jedan od sad tih nekakvih koraka gdje je prethodni, to jest bivši ili ti sadašnji predstavnik stanara je htio pokazati da nešto radi, to je ona čista kozmetička priča. Zgrada je, ističe susjeda, specifična, rađena je od gotovih betonskih elemenata. Vremenski uvjeti su napravili svoje, pa su elementi koji su spajani betonom popustili, te na tim mjestima prokišnjava. Postoji mogućnost da usred vremenskih uvjeta strada i ta armatura. A idući potres znamo vjerojatno što bi se eventualno moglo dogoditi. Ovo je jedan od ovakvih stanova, ima jako puno. Imamo čak na koncu konca i sami procurenja, ali nekako smatram da je ovo prioritet obzirom na situaciju u kojoj gospođa je. Majka Željkica ističe kako se neće prestati boriti da svojoj djeci omogući normalne uvjete odrastanja, a mi ovim putem apeliramo na predstavnika stanara Kozara da osvijesti koje su njegove dužnosti, te da se nakon 12 godina napokon problemi s flagom u zgradi krenu rješavati. Djeca su sad u školi.